Radne snage nedostaje stranim investitorima koji svoje pogone otvaraju u Hrvatskoj. A njih je moglo i trebalo biti više da vlade posljednjih 20 godina provode reforme. Čulo se na konferenciji InvestCro poslovnog dnevnika. Smjernice vladi dala je i predsjednica, oštar je bio i guverner HNB-a. Ovaj logistički centar iz Zagreba uskoro se seli u Svetu Nedjelju. Strani investitor u novo postrojenje ulaže 20 milijuna eura. Prepreke su uglavnom administracija, sporo rješavanje. Investitori su ostavljeni sami sebi. Klima je u Hrvatskoj takva da većina investicija se odnosi na turizam, što mislim za samu državu da nije dobro, jer naravno svi prihodi se uglavnom treba generirati iz industrije. Stranci su u Hrvatsku u posljednjih 25 godina ukupno investirali 33,5 milijardi eura. Guverner HNB-a ističe znatno manje nego u nama usporedivim zemljama. Političare krivi za neprovođenje mjera. Nacionalni program je detektirao sve stvari koje bi trebalo učiniti. Međutim, samo se dio tih stvari do sada promijenio. Predsjednica Republike vladi poručuje nužno je sve nadležne za privlačenje sredstava ujediniti, izraditi strategiju, raditi na brendiranju. Tada će, kaže, rasti investicije i izvoza, time i BDP. Moramo stremiti ka 5% rasta BDP-a, a to se može jedino izvozom, ne može se trenutnom strukturom gospodarstva. Resorni ministar smjernice predsjednice nije želio komentirati. U svojem govoru poručuje: ja sam siguran da stvari idu na bolje, jer neke su se stvari već dogodile, a puno toga u izmenama i rekonstrukcijama zakonodavnog okvira je pred nama. Ulagači pak apeliraju, u mijenjanju zakona nešto pitate i realni sektor kojem kronično nedostaje radne snage. Ako sad ne pitamo realni sektor i gospodarstvo u ovo doba informatike i digitalizacije, koji će biti potrebni kadrovi za 5 do 10 godina, a to velike kompanije znaju, onda mislim da ćemo opet zaostajati. U mandatu ove vlade strana ulaganja iz Zapadne Europe iznose 3,8 milijardi eura, u Sloveniji čak 14 milijardi. Ispred nas su i Srbi, samo lani od stranaca su privukli 3 milijarde eura.